Pa budući da sam čuo da će biti seminar ovdje u Zagrebu, a čitam dosta tu te knjige, posebno Maxwella, imam 4 njegove knjige, pa sam bio zainteresiran upravo da dođem ovdje, da vidim kako to doktor Crnkić predstavlja tu jednu, da tako kažemo, kontinuirano ulaganje u sebe. Znači, novo vrijeme, globalni svijet traži od nas svih malo više. Da bismo mi parirali, moramo ulagati u sebe, moramo stalno se educirati, ali da bi bilo uspjeha, čovjek mora ići u promjene. A to je najteže. Svi hoće status quo, niko neće naprijed ići. Ovdje sam razumio da bez promjena ništa ne možemo. Ako radimo stvari na isti način, jednako ne možemo napredovati. Dakle, doktor Crnkić nam je otvorio poglede da u životu može se ići napred, da uvijek treba biti ambicija, ali naravno moramo prije svega promijeniti sebe, da bi promijenili svijet. To sam puno naučio, naučio sam na mojim pogreškama koje ne smijem ponavljati, a koje sam danas čuo, da težim perfekcionizmu. To je isto loše, tako da ću pokušati biti malo racionalniji, ali u svakom slučaju mora biti čovjek čvrstog karaktera. Karakter se samo jača kad je patnja, kad je teško. U izobilju glava nikad nije bila budna. To nam isto doktor Crnkić dao do znanja. Tako da sam puno iskustva odavde nosim sa sobom i očekujem da ću i u sportu, zahvaljujući seminaru doktora Crnkića, da ću imati možda i bolje rezultate.